Ja. Mutta mä niin ja pila niin, että tuo liikaa piikaa trapaa teiglitte. Oi kukati, prošli put sa te vidjela kako si jurio s jednim zvučnikom koji je bio puno teži. Baš se na knjige žališ. Vjerojatno su pretrpane teškim mislima. U pravu si. Djela biskupa Ivana Antunovića, Ivana Petreša, Miše Jelića ili Antuna Karagića nisu laka štiva. K tomu su još neki pisali starim hrvatskim jezikom, kojeg nije lako ni razumjeti. A mi baš o njihovim djelima trebamo napisati sastavak. Točnije, trebamo se dosjetiti što povezuje bunjevačke i šokačke pisce, pjesnike, koji su živjeli i djelovali u različitim razdobljima. Zato trebam pročitati 20 kila knjiga. Po mom sudu samo 15, ali nemoj zaboraviti, tražili smo pomoć od Prela. Zašto? Prelo zna sve. Ne znam, ali jedno je sigurno. U svezi sa životom bunjevaca i šokaca poznaje sve. Naime, Prelo ima višestoljetnu prošlost. Rekla sam ti već da je Prelo bio društveni događaj, pokupljanje, žena Prelevu. Po čemu se Prelo izdobe? A obično su na večer, slučajno, navratili i muškarci. Okupljeni seljani bi pričali, pripovijedali, prisjetili se starih vremena, veselili se, plesali, momci udvarali se djevojkama. No, taj dio priče bi me zanimao. Svati posljedno zadatak. Dakle, Prelo nam može pomoći da se prisjetimo prošlosti, velikana prošlosti i onih pisaca čije si knjige nosi. U redu, u redu. Znači, prizivat ćemo duhove. Pravi horor. A što će biti ako se Prelo ne pojavi? Prelo uvijek dođe, jer je stalno među nama. Pitanje je samo, želimo li i mi biti s njima? Mislim da su već u blizini. Prozovimo ih samo. Hej, bunjevci, jeste li tu? Tu smo, dolazimo. Uspo. Hej, šokci, i vas čekamo. Ne trebate više čekati, slušajte samo. Šokac svoj i bunjevačko. Thank you.
pomoći prisjetiti se nekolicine velikana prošlosti kako bismo uspjeli napisati sastava. Igrom se mogu prozvati i dobri i zli. Naravno da ćemo vam... Biste li već onda umjesto nas i napisali sastav? Samo onako iz šale. Marko, ti bi valja još i nama pucao prera umjesto sebe. Dobro, dobro, samo sam pokušao. Ako sam već dovukao vamo 20 kila knjiga... 15 kila. E, sad ću već doista izmjeriti. Dakle, ako je već tu ovo skladište knjiga, želio bih provjeriti nekoliko podataka. Bunjevci, je li istina da se vaša prapostojbina nalazi između planina Dinare i Svilaje, odnosno u zapadnoj Hercegovini? Odatle ste došli u Mađarsku? Bolje rečeno, bježali smo iz Praturaka. Ali upravo si. Početkom 17. stoljeća smo se masovno doseljavali u Bačku. Zadnji veliki val Bunjevaca dospio je u Trokut, Baja, Sombor, Subotica, 1687. godina. Hvala, reći ću profesoru Dinku Šokčeviću, može biti mira, potvrđena je informacija. Biće mu jako drago. Međutim, u Mađarsku su se još prije Bunjevaca doselili gradišćanski Hrvati, negdje početkom 16. stoljeća. Hrvati Bošnjaci, koji žive u okolici Pečuha, došli su u 16. i 17. stoljeću. A poslije 1690. godine doselili su se pomorski Hrvati. A vi Šokci, odakle ste i kad ste došli? Odmah ću vam reći. Ako vas toliko zanima tko su bili prvi, trebate znati da su na lijevoj obali Drave već u doba Arpadovića živjeli autohtoni Hrvati. Što se nas tiče, došli smo iz istočne Slavonije i sjeverne Bosne u više valova. Krajem 17. i početkom 18. stoljeća. Baš dobro što je ona doba država i teritorijalno bila veća. Svatko je sebi našao mjesta. Kako čitam, naši su preci u novoj domovini nastavili rad još za počet u staroj domovini. Obrađivali su zemlju. Tako je. Seosko stanovništvo bavilo se zemljoradnjom, prvenstveno uzgojem žitarica, ali je u našom gospodarstvu važnu ulogu imalo i stočarstvo. Bošnjaci su se, na primjer, bavili vinogradarstvom, pomorski Hrvati razvili su uzgoj i trgovinu jakih konja, u Podravini i Podunavlju bilo je razvijeno ribarstvo. Nisu svi Hrvati bili seljaci i kmetovi. Mi, Bunjevci, imali smo i građanstvo, a i prilično brojno plemstvo koje je igralo istaknutu ulogu u političkom životu Bačko-Bodroške županije. U čitavoj toj priči mi je najzanimljivije da su se razne etničke skupine Hrvata zapravo na ovim prostorima svrstavale u mnoge etničke i dijalektološke skupine. Što ih zapravo povezuje? Osim katoličke vjere mnogo toga, ali možda najviše naši narodni običaj i blagdani. Molim vas, recite nam jedan, evo, odmah ću i zapisati. Naprimjer, žetveni običaj. Ali Marko, to ne trebaš pisati, nego gledati.
viem aj ja. Vývance. Priznať sa. A čo je to? Že to neznáte. To je najúbusnije tiesto o tem, kto vám tanke pojas. Pomáli vám knižku. Molim te, odaj nám, kako se priprema? Kasnije. Sada žuri. Naime, ja sam kuhar. Čekaj moj kunji, ali ću se vratiti. Kakav neobičan lik. Ali posvetimo se našem zadatku jer nikada nećemo biti gotovi. U pravu si, no trebamo napomenuti kako je bunjevačko-šokačka gastronomija važan dio povijesti. Stoga mogli bismo podijeliti rad. Ja u kuhinji, a ti bi dotle u prelu proučavala. Marko, ne ideš nikud. Uzmi u ruke ovu knjigu jer će biti riječ o ozbiljnim stvarima. Ukoliko na prelu bude u pomoći, prisjetit ćemo se prvog pisa bunjevačkih Hrvata u Ugarskom polunavlju. Bio je to Franjevac Mihajlo Radnić, rođen već u novoj domovini u Kukarači. Također je Franjevac bio i književnik, polihistor Emerik Pavić. Napisao je 35 knjiga na hrvatskom i latinskom jeziku, dalje je razvijao hrvatski jezik i pravopis i prevoditelj je prve medicinske knjige na hrvatskom jeziku. Bome, Franjevci su od početaka igrali istaknutu ulogu na samom ubijarskom životu Hrvata u Mađarskoj, nego i na području kulture, prosvjete i školstva. Mihajlo Radnić, Matija Petar Katančić, Lovro Bračuljević, Grgur Paštalić, Emerik Pavić, samo nekolicina Hrvata koji su pripadali budimskom krugu hrvatskih franjevačkih pisaca, odnosno budimskom kulturnom krugu. Taj je krug ponajviše pridonio razvitku kulture Hrvata u Mađarskoj u 18. i 19. stoljeću. Njihova viša škola, Studium generale u Budimu, odnosno njihova srednja učilišta u Mohaču i Baji, bila su jednim od ključnih ustanova hrvatskog školstva u Ugarskoj. I koga nikako ne smijemo izostaviti je osoba iz 19. stoljeća, karački biskup Ivan Antunović, prvi preporoditelj bačkih Hrvata. Naime, među hrvatskim etničkim skupinama u Ugarskoj jedino kod Bunjevaca se razvio politički nacionalni pokret. Čini mi se da se biskup itekako bavio i svjetovnim stvarima. Čitam kako je u Kalači pokrenuo bunjevačke šokačke novine, pa zatim bunjevačku šokačku vilu, tanicu, neven. Zašto je to njemu bilo važno? Prelo će nam pomoći ako ga upitamo. Bila vaša namjera pri izdavanju ovih novina. E, moji prijatelji, mogli biste citirati moje davne riječi. Evo kako je to glasilo. Ove su novine usorovljene s tom namjerom da podignu pale. Povrate odnarođene, a uzguje mlade borce, koji nisu zaraženi tuđištima. Nama, bunjevcima, učinjena je mnoga nepravda i mi ju moramo oštro žigosati, a pravdu natrag iskati. Od ko ću je tražiti, ako nećete vi, čisti sinovi bunjevačkih majka. Na vama je sada da vojite svoj narod u drugih slavenskih naroda. Potako svačam veliku zabrinutost biskupa. 1870. i 1880. godina ugarske su vlasti sprovodile intenzivnu mađarizaciju, koja je uvelike zahvatila i inteligenciju i više društvene slojeve bunjevačkih Hrvata. Stoga Antunović nalazi jedini lijek u spas u prosvjeti, i to u širenju i njegovanju materinskog jezika. Dobro vidiš, ćerko moja. Stoga možete zapisati i moje riječi upućene budućim naraštajima. Tko ne ljubi, ne govori, ne piše jezikom svoga oca i matere, kažite mi, što mu je ostalo da ih ljubi? Da jezikom se izdaju ljubke misli, jezikom se rađuju na svijet dražesni osjećaji, jezikom se izražava volja. Ako ste sini i kćeri pogazili jezik oca i matere svoje, pogazili ste oca i mater sami. A takvima je rečeno
da neće biti duga života na zemlji. Prijelo, čestitam vam, lijepo je bilo, pravi vremeplo. Do sada sam tako nešto doživio samo u kinu. Odmah ću vam reći o kome još trebamo pisati. Hoćete li pogoditi ako kažem da su mu ljubavnu pjesmu prvi puta otpjevali 1912. godine u Subotici? To je lak zadatak. Radi se o Ivanu Petrašu. A gdje su je otpjevali? Pa gdje drugdje nego na Velikom Prelu? 5 za točan odgovor. Upisat ću ocjenu u dnevnik. Radije napiši u sastav da je Ivan Petraš rođen u Kačmaru. Studirao je u Budimpešti, izdao je bunjevačke i šokačke novine. Pisao je pjesme, novele, kazališne komade. I on se borio za opstanak hrvatskog jezika i kulture. Pozovimo i njega među nas s početka 20. stoljeća. Zvali ste me, pa sam došao. Pozdravljam vas. Poštovanje, ispričavam se. Ono što želim pitati zapravo nije dio naše zadaće, ali sam čitao. Doista ste odličnim uspjehom položili maturalni ispit, pa su o tome čak i novine pisale. Bome, bio sam jako ponosan. Inače, za odlične rezultate u Bajskoj gimnaziji bio sam i nagrađen. Čime, možda putovanjem u Hrvatsku ili... Ne, ne, dobio sam novčanu nagradu, ukupno 34 forinti i 51 čajcaru. Koliko je to u eurima? Budeš izračunao kad Hrvatska postane punopravnom članicom Europske unije. Ali nemoj zbuniti gospodina Petraša, koji je onodobno uzeo u ruke pero i borio se za jezik, kulturu i slogu naše hrvatske zajednice. Ali što da pišemo o tome? Zašto je to bilo potrebno? Pomislite na samo razdoblje, godine iza Prvoga svjetskog rata. Trianonskim mirom je razbijen, do tada ipak jedinstveni, kulturni, civilizacijski i gospodarski prostor Austro-Ugarske. A hrvatsko pučanstvo, koje je ostalo s ove strane granice, bilo je odjednom odsječeno od matičnog naroda. Državne i crkvene vlasti su provodile nasilnu mađarizaciju. U mnogim bačkim naseljima, u školama je ukinuta obuka, a u crkvama bogoslužje na hrvatskom jeziku. Najpotresniji slučaj se dogodio u Santomu, gdje je zbog potiskivanja hrvatskog jezika u crkvi većina šokaca prešla na pravoslavnu vjeru. Stoga je književnost preuzela ulogu zaštitnika čuvara hrvatskog jezika. To me probudilo u svojim dijelima i pripovjedima. Najveća dragocjenost jednog naroda je materinski jezik. Ako ga izgubimo, izgubit ćemo svoju narodnost, duhovnu baštinu, naše lijepe narodne običaje i nasljedstvo naših baka i djedova. Doista, nismo još odali da je gospodin Petraš bio svećenik. Oprostite, ali kako to da ste pisali ljubavne pjesme? U tim pjesmama nije ispjevana ljubav prema konkretnoj osobi. Osjećaji su više simbolični. Zapravo, oduvijek sam bio zaljubljen u našu materinsku riječ. I o tome ćete pisati? Željeli bismo. Bila bi mi čast kad biste napomenuli jednu moju omiljenu pjesmu kojom se želim opraštati. Pred prozorom procvatala ruža, na grančici u prozor se pruža. Da mi trna uzbrobije i na srcu nosio je. Ako ljubim, ne moš moja biti, čarna ružo, ne smijem te uzvrati. Jedno drugom, kad nismo stvoreni,
zašto smo tako zaljubljeni? Bolje da smo u daljini, ne znajući se premjuri. Čarna ružo, vik će me boliti, neuzbrana, što ćeš uveniti? Kad uveneš, ondaš moja biti, uvenutu ja ću te skupiti. U nidarcu, na srdašcu, nosit ću te divnom slašću. A kad umrem, ti ćeš me kititi, ondaš ružo, na vik moja biti. Imamo nekoliko prijedloga za ovaj sastavak. Ako je bilo riječ o bunjevačkim pjesnicima, nemojmo izostaviti ni Šokce. Nismo mi samo popušana poznati. Obilježja šokačkog pjesništva su pored domoljubnih osjećaja, koja je bila opća pojava kod Hrvata u Mađarskoj, poštovanje običaja i aktivno sudjelovanje u društveno-političkom javnom životu. Željeli bismo da zapamtite ime Miše Jelića, književnika rodom iz Santova. On je u svojim pjesmama upozoravao svoj narod, naglašavajući važnost očuvanja materinskog jezika. Osnivao je amaterske kazališne družine u Baji i u okolnim bunjevačkim i šokačkim selima, za koje je postavio predstave i primjerice djela već spomenutog autora Ivana Petrića. Mišo Jelić je bio prvi koji je prvi put koristio nacionalno ime Hrvatsko i svoj jezik nazivao hrvatskim. Prero, pomozite nam. Želimo čuti jednu njegovu pjesmu. Miša Jelić, U čast ikavici. Kao blagi litnji povitarac, kao trišnja rumena iz rila, kao bistri potočić planinac, takva naša ikavica mila. Ponosi se ikavicom, brate, nek ti bude najdraža na svitu. Ona skuplja mnoge nam Hrvate u prilipu i šarenu kitu. Njom govore Šokci i Bunjevci, njom se zbori po Bačvanskoj ravni, njom se mole dični Hercegovci, njom pisali naši pisci slavni. Ikavica zvoni Dalmacijom, ona krasi krvavu i liku, njom se piva cilom Slavonijom, ona ti je u majčinom liku. Čuvaj, rode, ikavicu svoju, njom se druži i u gore doba, ustrivali vranije u boju, nek ti bude pratilja do groba. Hvala lijepa. A sada ćemo prizvati duh jednog drugog velikog pisca. Marko, znaš li čega sam se sjetila? Bolje da ne znam. I onda ću reći, budi sada ti taj veliki pisac. Kako bi mogao biti baš ja? U Prelu je to moguće. Naime, Prelu je dio naše tradicije, a običajima se prenosi znanje. Stoga ako stupiš u magični krug, usvojit će znanje. Čuj, ne bismo to mogli riješiti onako čisto matematički. Uđe dvojkom, a izađe peticom. To bi mi se dopalo. Nikako. Uđeš kao Marko, a izađeš kao... Kao... Antun Karagić, jer u sastavku on slijedi. Upravo tako. Smatra ga se najboljim hrvatskim piscem iz mađarskog dijela Bačke do sredine 20. stoljeća. Rođen je 1913. godine u Gari. Pisao je novele i kazališne komade. Nažalost, dio njegovih dijela je uništeno u tamnici. U tamnicu ne idem, bolje onda matematika. Ali čekaj malo, kako sam uopće dospio u zatvor? To se zbilo poslije 1948. godine. Komunističke su vlasti progonile Antuna Karagića i osuđen je na 10 godina teške robije. Pisao je suvremenim hrvatskim književnim jezikom, ali su njegovi tekstovi prožeti i bunjevačkim rodnim govorom. U redu, odmah se vraćam. Radujem se našem susretu. Nisi se ništa promijenila za ovih 50 godina. Vidim da je gospodin pisac šaljivo raspoložen.
Zasigurno je u takvom veselom raspoloženju je napisao i svoje kazališne komande. Ja sam već u svojoj 18. godini okupio oko sebe glumce amatere. Naime, nekada je u Bačkoj, a i u Baranji djelovao veliki broj seoskih amaterskih kazališnih družina. Drago bi mi bilo ako bi se obnovila ta lijepa tradicija. U mnogim vašim kazališnim komadima opisujete ljubav i priče, ali mi se čini da je to ujedno dobar povod ispričati vam nešto drugo. Oduvijek me je zanimala nepravednost siromaštva i bogatstva i kao pisac suočio sam se nerazumijevanjem svoje borbe za morana načela. Ali dosta priče, imam za vas jedno iznenađenje. Naime, nisam došao sam, nego su u mom društvu glumci mog kazališnog komada Katica, koji će vam prikazati jedan ulomak iz novoga djela. Ovo je doista pravo iznenađenje. A tko ste vi? Ja sam Katica, lijepa i poštena djevojka iz siromašne seljačke obitelji. Zaljubila sam se u bogataša. Ja sam Mate iz bogate seljačke obitelji, udovac, ali ja to volim Katicu. Ja sam Latina Mati, puna razumijevanja. Ja sam pak jut na mog sina Matu. Ja sam sluškinja, nažalost, samo s jednom rečenicom. Ja sam Katičina Mati. Jako volim svoju kćer, ali ne volim pisca. Ni sam ne znam zašto sam to upisao u komad, ali sada je već svejedno. Krenimo igrom! A ne znam, za koga se trackaš? Pa i meni je dopušteno malo namazati se. Nedjelja je. Oh, nedjelja je. Šta uzdišete? Šta uzdišem? Zato što kažeš nedjelja je. O, blago vama, mladima. Vama barem vrijedi nešto ta nedjelja. A nama, Bože, starima, bolje da nas nema. Kad ostariš, šta si? Ništa. Sjesti pred penđer na sokak. Provesti nedjelju u ogovaranju, u mržnji jedno na drugog, ismjehivati jedno drugog, dosađivati se. To je naša nedjelja. Ah, niste vi, mama, još tako stari. Nisam stara. Da šta sam? Kad čovjek priđe 40-u, onda je već stari. Dobro ti, Katice, kažeš, nisam ja tako stara, da Bog me kako izgledam. Ubio je mene, curo moja, posao, posao i uvijek posao. Od zore do kasne noći, uvijek u jarni. Čudim se kako sam i živa. Lako je tebi, otkako si sluškinja, a bolje da nisi. Da si kod kuće i s nama išla raditi, ne bi te barem ogovarali. Šta će biti kad se s tobom? Svi divane o tebi. I Bože, oprosti mi, sa oženjenim čovjekom se latiti, koji ima svoju ženu i dijete. Tko je to živ čuo? Još je tebi u glavi mickanje, sramota sveg svijeta. Tko divani? Što divane? Svi! Svi divane! Da živi s gazdinim sinom, matem! Eto šta divane! To nije istina. Što si tako pocrvenila? Pazi! Ako još jedare čujem što god na tebe, ja o tebi! Čuda kako nema Mije! Ta valjda piše. Taj uvijek piše. Pjesnik, pisac, šta li je on? Baš mi je i to posao. 100 puta bi bio pametniji da radi poljski posao, kao i ostali. Nek što uvijek piše, svi ga ruže, nitko ne voli ni čuti o njemu. To vi samo tako mislite. On radi i onda kada mi spavamo. Pa kako onda mogu reći da ne radi? Evo, baš čitam njegov najnovi roman što mi je poklonio kao počasni primjerak. Napisao je i posvetu. Počasni primjerak pisca, Katici, svojoj dragoj prijateljici. Mio. Hvali ga samo, hvali. Šta radiš, Katice? Da evo, spremam sobu. Je li kod kuće, mama? Nije, otišla je. Sirota mama, uvijek ona mora ispravljati tatine greške. To nije lijepo, Mate, kako tvoj tata tako vrijeđa svoje radnike. Pa šta ću mu ja? Šta mu ja možem kad je sve u njegovim rukama? Ja nemam na svojega na imenu još ništa.
Dosta je žalosno što ne prepiše na tebe. Da si ti gazda, ne bi bilo nikakve neprilike. Ili možda bio bi ti onda tako škrt i sebičan. E, onda te nitko ne bi volio. E, kad bi od mene zavisilo. 32 godine sam već, pa još ništa nemam na svojem imenu. Dosta je to meni, Katice. Ali šta ću? Da bi od mene zavisilo, ne bi lani kukuruzi ostali neobrani. Mate, pazi ako uđe tko god. Pa šta se sad bojiš kad smo jednaki? Bojim se ipak, tko zna? Šta tko zna, evo tko zna. O, pa vi ste već na toliko. Nisam znala. A sad eto vam, pa znajte, da smo na toliko. Kuda ćeš? Mate, sad si me baš osramotio. Pa još pre tom, znaš kakva je zlobna na mene? Neće ona dugo biti zlobna na tebe. Do sada još nitko sigurno nije znao. Ali sada će znati svi. To baš i hoću, da svi znaju da te volim i da ćeš biti moja. Neka puknu, neka crknu zlobe svi. A ti si, Katice, moja. Mate, nemoj. Opet ću ući ta zlobna vještica, pa će opet vidjeti. Neka uđe. Šta se ti bojiš u našoj kući? Ako joj se što god ne sviđa, nek ide s Bogom. Ja se više ne bojim. Ni mog oca. Ako mu se ne sviđa, nek me otjera. Ja ću onda voljeti samo tebe. Zar i onda, mate? To vidiš, nisam tako mislila. Da me onako pravo voliš. Šta si ti mislila? A ja tebe do sad nisam onako pravo volio. A šta ja znam kad si ti bogat, najbogatiji u selu, a ja samo sirota vaša sluškinja? Nisam ti kazao da ja ništa nemam. Ja sam dakle isto takav kao i ti. Ni ti ništa nemaš, ni ja ništa nemam. Ti ćeš imati, mate. Ne crni magarče dok trava ne naraste. Naročito dok dozna. Šta dok dozna? Dok tata dozna da ti ćeš biti moja. I šta će biti onda? Od moje baštine ne crpi magače dok trava ne naraste. Ti se još smiješ? Da, više vrijediš ti meni, Katice, nego tih tatinih pišivih 500 jutara. No nije to sve tatino, ima tu nešto i moja mama. Sad me tako zdravo voliš. Kako da ti drugačije kažem? Ali sad me pusti, mate. Moram spremati. Kad ću biti gotova i što će reći gazdarica? Ocele? Nije više gazdarica, nego mama. Tako ćeš je zvati kao i ja. Ja znam da mene moja mama voli i da će biti ona tvoja druga mama. Katice. O, Bože. Katice. Dakle, istina je. Šta? Da si se latio o tom sluškinjetinom. Jesam, i to s poštenom namjerom. Šta? S poštenom namjerom sa sluškinjetinom. Pa šta ti baluje da misliš? To znači da ću je uzeti za ženu. Šta? Uzeti za ženu sluškinjetinu? Kaži, jesi ti poludio? Jedare se me tata sivili, drugi put me nećete. Ja nisam više balo, nit sam lud. Ja znam da šta radim i šta hoću. I molim vas lijepo, ne vrijeđajte više moju Katicu. Šta? Ona je tvoja? Jest, makar nismo vjenčani, ona je moja. Nije ti sramota, gad nesramni. Tako se izraziti pred svojim ocem. Dakle, to znači da... Da ću je uzeti i da volim pošteno, a ne onako kako vi mislite. Pošteno voljeti jednu sluškinjetinu. Aj, toga Boga nema. O, Bože, upameti ga. Pa 32 godine imaš, pa još nemaš pameti. A ubi se kad toliko pameti nemaš. Baš zato što imam 32 godine. Nemate pravo sa mnom tako govorit kao s jednim balavcem. Ako vam nije pravo, ja idem. Idi, luda jedna. A ne znam kuda. O, da sam ja to znao, ne bi ona mojoj kući ni sata bila. Vidio sam ja to već odavno, ali ipak nisam mislio na to. Pa vidiš ti šta on hoće. O, pa šta ste vi mislili? Da ću je zaludjeti, jete. Zaludjeti pa i pustiti da nek ide odakle je došla, to ste vi mislili. Pa šta sam drugo mogao misliti o jednoj sluškinjetini? Dakle, to ste mislili. Samo kad vam nije sramota tako što god. Ne laj, balo jedan. Ti bi mene svjetovao, ti. Luda jedna. Pazi, jer tako ću te čušiti pa će zabosti nos u taj patos. Šta je, šta larmaš? Vidi ga samo još i tu kao bi se, gad matori. Još
baš pitaš ta larva. Da, da, šta ti je? Moći ćeš biti ponosna, postaće ti sluškinja snaja. Šta je? Šta je, šta je? Znaš ti dobro kao i on, pa šta se praviš luda kao da ne znaš? Mate, je li je to istina? Istina je, mama. No, šta veliš, matora na to, postaće ti sluškinja snaja. Što mi je drago, neka uzme koji hoće, ja ga siliti više neću. Ali ipak se čudim, mate, u stolike silne cure koje jedva čekaju, pa se zagleda u... U sluškinjetinu, ubi se, kažem! Mama, zari vi? Dijete moje, što ti je drago? Dakle, ti pristaješ luda matora. Što mi je drago? Pa šta si se toliko uzao maganac jedan? Kažem ti, ja ga siliti više neću. Imao je s tobom baš dosta pokore. Zato neka uzme koju hoće. Jesi li ti, mare, poludjela? Onda selite svi iz moje kuće kad ste tako radi mene osramotiti. Mene, prvo gazdu, to biti neće. Ako to uradi, onda nije više moj. Ja mu ni holdića ostaviti neću. Ako mu ti nećeš ostaviti, ostavit ću mu ja, valjda ja imam to što god. Onda idite svi iz moje kuće s njim zajedno. Sada je taj trenutak kada se moram umiješati i ući u svoj komad. Znate, Staše Mare, što je meni drago, što je baš mate takav. Volim ga kao brata rođenog. Znam ja, Mio, dobro, da on dobro čini. Hoće da uzme zdravo i vjerno čeljade s kojim je pristao svakud. A šta je ako je bila naša sluškinja? Bože, svi smo mi pred Bogom jednaki. Na to nije slobodno, Staše Mare, ni pomisliti da u tome ima neke razlike. Istina, ona je sirota sluškinja. Ali njezino zdravlje, njezina krepost, njezin način razmišljanja, njezin duh više vrijedi nego recimo 1000 lanaca zemlje. Zemlja se može nabaviti i potrošiti, ali ovo je Snaše Mare, dar Božji, život koji je vječit. Materijalno dobro nikada nije slobodno usporediti sa duševnim, jer materijalno dobro dođe i prođe kao da nije ni bilo, a duševno ostaje. Ono je, kažem, vječito. Ala lijepo govoriš, Mio. Slušala bi te i žedna i gladna. Meni je najveće priznanje s naše Mare tu, kada me tko, kako vi kažete, tako lijepo razumije. No, praštam onima koji me to isto ne razumiju. Ali onima koji razumiju, ali usprkos neće da razumiju, samo zato što su zlobni, tima ne praštam. Izim, ako si duševno, stručno rečeno, patološki opterećeni. Paljen Isus, no samo kad si ti tu, mislila sam da si nalašu. Dobro je. Šta je, mama? Došla sam, mate, sve je u redu. Hvala Bogu. Tata je na to pristao da ja i ti tako radimo kako hoćemo. Rekao je pred liječniku, koji ga je sigurno po minu savjetu naveo. To je rekao. Ako je rad opstanak svoje familije, mate mora uzeti zdravo čeljade, po mogućnosti veli i zdrave siromašne obitelji. Zato, nego Bogu bude zahvalan, ako uzme tebe, Pavko. Dakle, kraj je štrajku. Hvala Bogu, jeste. Ja vam se sada spogu neći samo ovo. Da će učika Stipinu domu započeti novi život. Život koji će bajućemu porodicu pomladiti, oplemeniti ga sretnijem životu, u kojem neće biti šikosan onaj koji je siromah, a uzvišen koji je bogat, nego će svatko biti upotrebljen i cijenjen prema svojim sposobnostima i vrlinama. Prilo, vjenčajmo mlade! Thank you.
odnosno Marko. Nije bilo loše. Ali što je to naspram pripremanja gibanice ili ti prismaca? To si već jednom rekao. Ali ako je doista tako dobra ta gibanica ili ti prisnac, mogao bi nam donijeti malo zakušati. Kasnije. Sada nemam vremena. Žurim. Čekaj me u kuhinji. No, ni njega nećemo više vidjeti i tako nećemo ni saznati što je to gibanica ili ti prisnac. Ne možemo toga biti tužna. Nastavimo veseljem kako to biva u Peru, a i uz pisanje sastavka je potrebno malo stanke. Neka oživi najpoznatiji šokački običaj na svijetu. Podbuša! Meni govoriš jednom piscu. Ne bih se miješao. A ako biste za kraj sastavka želi jednu lijepu pjesmu, mogu vam preporučiti jednu. Da čujemo. Mišo Jelić, do groba Hrvati. Razapet je narod moj, gospode. Krvnici mu probadaju tilo i pišu mu odurno opilo. Savis tebe ni sad još ne bode. Stolićima tvoje slavio lik, u čast tvoju hramove dizao. Tebi brojne molitve nizao, a ti ne čuješ svoga puka krik. Jel istina, zar to biti može, da u Bačkoj rič Hrvatska gine? Da nam kolju i dušu i ime, zašto ćutiš svemogući Bože? Mila braćo, ostali smo sami. Ne klonimo, već dižimo ruke i Hrvatskoj šaljimo poruke. Ona nam je svitlost u ovoj tami. Domovino stara, naša mati, razoreni otočić smo mali, koji drobu sir na like vali. Al do groba,
bit ćemo Hrvati. Stihovima, prozom ili pjesmom, može se plesom, u prelu ili u plesačnici, gdje su narodi Karpatskog bazena i Balkana stvorili jedinstveno kulturno nasljeđe na svijetu. Želimo se zahvaliti za poziv na bunjevačko-šokački način. Šokci, pokažite se prvo vi. Thank you.
nam došli, hvala za vaše upute. Jer sad nam je već jasno da zahvaljujući hrvatskom jeziku i kulturi, njegovanju običaja je opstala naša zajednica u ovoj domovini. To nasljeđe su prenosili stoljećima s koljena na koljeno naši pisci, pjesnici, čuvari običaja. I to nasljeđe smo predali državi u kojoj živimo, dok smo i mi preuzeli mađarsku kulturu i šaroliku baštinu Karpatskog bazena. Kao što Hrvatsku i Mađarsku povezuje plinovod i naftovod. To se naziva strateškim partnerstvom. I to je važno, ali za boje upoznavanje jedno drugoga prvenstveno su važni modovi kulture. Najvrsnije osobe dvaju naroda već odavno.